knjižare Nova. Dobro došli na ovu trodnevnu manifestaciju, možemo reći, proslave jubilarne godine, dodjele nagrade koja nosi ime našeg dragog, mogu reći, prijatelja Krune Sukića. Na početku bih se htio zahvaliti gospođi Katarini Kruhanja, što je evo ove godine odlučila nas uvrstiti, odnosno Klub knjižare Nova, kao mjesto gdje će se dio programa odvijati. Ja sam zaista zahvalan, a evo iskoristio bih možda priliku, pa evo malo da i evociramo uspomenu i na čovjeka po kojem nagrada nosi ime. Kruno je bio moj prijatelj, ja sam bio njegov prijatelj, kako hoćete, ali ono što je meni isto važno i drago, Kruno je bio i prijatelj naše knjižare, ako se to tako može reći. Kruno sam upoznao tamo davne 78. godine i evo to sam htio podijeliti s vama. Mnogi se vjerojatno ovdje stari sjećaju gdje je sada restoran Limier, je nekada bio klub gdje su se održavale vrlo slične tribine kao ovo što mi trudimo se raditi. I kao mladi gimnazijalac sam prvi put tamo došao i tamo je bila ekipa, vjerojatno ćete se sjećati pokojnog profesora Krivokapića, pa našega Marinka Cvjetičanina, profesor Pecnik. Tada je jedna generacija bila tada mladih osječkih intelektualaca koje su eto isto nama onako, to je vrijeme bez interneta i bez kompjutera, pa nam je bila svaka informacija važna. Evo, to su bila ovako mjesta gdje smo mi malo se družili, upoznavali. Naravno, poslije smo se susretali, kako nije bilo mobitela pa se nismo dogovarali, ali evo, svi koji znaju Kruno, onda znaju da je Kruno bio veliki šetač. I kako sam i sam, od svih sportova nekako šetnja mi je najdraža, a Osijek je baš rođen za šetnju. I znate i sami, šetnja sa Krunom nikada nije bila kratka. Tako da su te šetnje trajale. I to je baš onako, Kruno je zaista kao oni antički filozofi pričao. I naravno, kao mlađi kolega, uvijek ono sam, ajmo reći to tako, od Krune puno toga mogao naučiti. I jedan detalj koji uvijek volim se sjetiti i s vama podijeliti, vi znate da smo mi, evo, nagodim će biti 30 godina postojanja knjižare Nova, ali naravno nismo uvijek bili na ovoj adresi. Ko se sjeća, jedan mali podrumski prostor od 24 kvadrata u Gundulićevoj ulici. Tamo je počeo. Tamo je počeo, tako je. Kruno je bio naš redoviti posjetitelj. I znate i sami kako je taj prostor bio mali, već kad dođe 3 do 5 ljudi da je to već puno. I recimo, posebno ono kad je sezona udžbenika i kad roditelji nahrpe, onda je tek, ono nema kisika. Kruno to ništa nije smetalo, on je redovito volio dolaziti poslijepodne, stane pred policu, uzme neku knjigu i čita. I mi ga sad pogledamo, on je na jednoj poziciji. Nakon pola sata, on bude na drugoj poziciji. Nakon sat vremena, oni njega odguraju. On se ne da dekoncentrirati, on je samo čitao. Onda mi već 8 sati, 8.15 zatvaramo, curi se savaju. Kruno samo... I on, ono, i sada već zaključili smo blagajnu, zatvorili bi i sada cure meni očima, pa Kruno je tu kao već, i onda mi onako, Kruno prosti, mi bi išli kući, on joj pa sad je već toliko. Tako da i ono što recimo i kada smo selili, Kruno je nam i pomagao i nosio knjige i tako. Tako da evo, svi vjerojatno koji smo ga, ste ga poznavali ili koji smo ga poznavali, imate svoju sliku Krune. Ali ono zajedničko je to da zaista, ono što se voli reći, bio jedan dobri duh ovog grada. I ono što je meni važno, uvijek sam mogao nešto od njega i naučiti. Bravo. Pa evo, to sam bio. Hvala svima što ste došli i evo ovako još službeno sa ovog mjesta dobrodošli. Sa mnom je Goran Božinčević u odboru nagrade Krunoslav Sukić od samog početka.
Milan Ivanović, naš centrovski, centrovska snaga, ali i Alberta E., koji upravo radi jednu knjigu povodom 10. obljetnice nagrade, koja će biti izvrsna, ali još ćemo je dorađivati sa ovogodišnjim laureatima, pa ćemo izdati negdje u siječnju. I ovo je Antun Balog, koji je autor našeg malog filmića od 10 godina nagrade. I mi ćemo početi zapravo s tim, ali bi prije toga htjela reći da smo i planirali da to bude ovako malo više zagrijavanje za ovih nekoliko dana što ćemo imati, da budemo na okupu mi koji smo jako bliski toj nagradi, tu vidim iz odbora i vidim, i to mi je jako drago, naših laureata. I mislim da možda mi odemo tamo gledati taj filmić, pa da onda se nekako svi zajedno sjednemo, da stvarno očekujemo da razgovaramo o nagradi. Što je ona nama značila, što nam znači, kako vidimo tu budućnost, a kroz nekakve, evo, uvodno možda taj film koji smo napravili, malo ću vam se pohvaliti sa ovom Kulturom mira. To je časopis Centra za mir koji smo izdavali povremeno, ali sada već mislim da 10 godina nije izašao tako nešto. I sad smo napravili tematski broj i to je broj koji je izrastao iz nagrade. Meni je jako bilo krasno ga uređivati jer su i članke pisali laureati ili smo imali intervjue sa laureatima. To je zapravo o nagradi, ali zapravo govore naši laureati, tako da mi je jako drag. Miriši tek je došao iz tiska. Možete si ga kasnije uzeti. I tako smo mi nekako planirali naš početak ili naš ovaj razgovor. Možemo početi filmom onda. Idemo se i mi prednesti. A onda ćete se vi u nama prednesti. Centar za mir je prije 10 godina, 2009. godine, utemeljio prvu mirovnu nagradu u Republici Hrvatskoj koja se zove Nagrada za promicanje mirotvorstva na nasilje ljudskih prava Krunoslav Sukić. Nagrada nosi ime jednog od osnivača Centra za mir i nasilje ljudska prava, dragog prijatelja Krunoslava Sukića. Rekao bi da je pozitivno odgovorno, hrabro to neko zahtjev o suočivanju s prošlošću, da također mora pretpostaviti i uključivati radost da se misli neovisno istraživač mimo struje i volontologi. Svake godine raspisujemo javni poziv na koji se mogu javiti svi pojedinci, pojedinke, odnosno građani, građanke, organizacije, institucije koje u svom radu
promoviranju vrijednosti mirotvorstva, nenasilja i ljudskih prava. Sve dobitnike i dobitnice nagrade, kao i sve one koji su nominirani za nagradu, a dakako i one koji su njih nominirali, sve nas povezuje jedno. Vjerujemo da je mir i u našim rukama. Naslov moje knjige za koje sam dobio mirovnu nagradu prije 2 godine, a je preživljavati usprkos. Koje zvuči kao jedna parola što se da napisati na transparent na mnogim i mirovnim prosvjedima i upotrebe se u različitim borbama za građanska, ljudska i druga prava. I ja mislim da taj koncept može upotrebiti vrlo široko, naravno u današnjem svijetu gdje smo izloženi stalno nekim novim izazovima. Moramo prepoznavati te izazove i moramo ponekad ući u nenasilne konflikte sa ponekad i nama dragim osobama, a to sve mora biti u službi izgradnje mira. Moja ekipa i ja nastavimo evo već 11. godinu za redom na isti način, samo sa još više žara i strasti se bori za ljude koji nam se obrate, koji su na neki način obespravljeni, kojima je nanesena nepravda i koji nisu u stanju sami se izboriti za sva prava. Želite, ja mislim da je prvi korak u nenasilju da se uspraviš i pa mislim da je danas jako bitno da se u ovom razdoblju kad nema rata, da se zapravo angažiraju sve, onako da kažem, zdrave snage društva, da se održi mir. Ja sam Marijan Bubina, evo dosta često me nazivaju mirotvorcem, humanitarcem, pa nevjetko i književnikom, no ipak prije svega mislim da sam mirotvorac zato što evo skoro 20 godina se bavim razvojem kulture mira i u istinu se trudim vlastitim primjerom utjecati na druge. Posebno održavam predavanja za mlade, to se do sada pokazalo da se mladi uključuju u razvoj kulture mira i doživljavaju ga napokon na način na koji bi trebali. And hold my soul so weary. When troubles come and my heart's burdened be. Mislim da se glazbom definitivno može prinonjeti miru i poboljšati svijet. Jer evo, kad me nešto muči, onda o tome napišem par stihova i postavim to. I taj problem, koliko god da se činio velik, kad me stavi na papir, odjednom je samo jedna slika iz mog života i sve ima smisla. Jako je važan mir u današnjem vrlo stresnom društvu i svakako takva inicijativa, projekt koji evo spaja naše univerzalne misle i ideje mi se sviđa i drago što sam imala priliku biti dijelom projekta. Činjenica je da iz jednog takvog prirodnog stanja mirovnoga u ovom mirnom gradu da se dodjeljuje jedna tako posebna nacionalna važna nagrada i sigurno da su to kriteriji koji najbolje govori o ulozi te udruge s jedne strane, a s druge strane o laureatima koji te nagrade. Dakle, nagradu Krunsku sam dobila za rad sa žrtvama i predložena sam na žrtava. Podržali su oni tu moju nagradu. Ono što je izuzetno važno kada radite sa žrtvama je to da ne idete pristupom pravnika, ne idete onim formalnim pristupom, nego pristup čovjek čovjeku, gdje je najvažnije da se žrtva ponovo ne viktimizira i da se osjeća u stvari dobro i da ono što radite je u sve satisfakcija na žrtvu. Ja sam Prins Wale Shoneiki iz Nigerije. Imam 33 godina. Danas imam svoje restoran koji se zove African Cuisine Bar. Radio sam sa izbjeglicama. Pomažem azilante i oni koji traže azil, učenje jezik i sve tako dalje. To je nešto što radiš u srcu.
kad vidi nekog koji je jako ruši, koji je njih sretan, kad pomaže njega, kad taj čovjek ima osmije na lici, to je to. To je za mene i spomenuti dan. Nagrada nas je povezala i surađujemo na dvije platforme. Na platformi Dijaloški forum u Hrvatskoj i na forum Mirotvorna škola. Forum Mirotvorna škola je neformalna inicijativa koja je izašla iz kruga laureata i nominiranih škola za priznanje Mirotvorna škola koju je bilo recita za mjero. Naša škola, evo već dugi niz godina, radi na različitim projektima i programima koji se odnose na nasilje, sprečavanje nasilja, rješavanje sukoba. Jako me taj forum potaknio da u svojoj školi sve više provodim mir i da se stane tim podjelama i tom nasilju na kraj, jer u mom gradu i dalje se osjeća ta podjela, a ja ne znam kako to zaustaviti. Članice i članovi Centra za mir, evo mi već 10 godina podržavamo mirotvorce u Hrvatskoj. Oni su tu među nama. Želimo da ih vidite. Zapravo prepoznavanjem, davanjem važnosti, uvažavanjem dostojanstva i integriteta svakog ljudskog bića. Pa i šire od toga. Svih živih bića. Pa i šire od toga. Prirode u cjelini. Naša nagrada je zapravo, ima obilje laureata koje smo u ovih 10 godina imali prilike vidjeti i nekako zahvaliti i podržati ih uz nas. Tu je s nama danas Ana iz Tenja, dobila priznanje, jel? Tu je dr. Kuzmić, tu je Marijan Repina, tu je Veselinka, nju smo i vidjeli. Tu je Veljko Bičević. Jel ima još kojeg ja ne vidim? Kojih ja ne vidim? Ima, a mali jako bi. A? To neću uvijek. Neću uvijek sad. Tako da, ti nešto. Jel bi nešto komentirali, nešto rekli ili da mi sad, ajde Veselinka. Moram pitati, kad sam rekla da ću govoriti u filmu, da sam razmišljala šta reći i... Mislim, meni je fantastično, ja sam imala tu sreću da sam podala s Krunom zajedno. Učila od Krune što je to moguće raditi. Poznavala sam, kad sam došla u centar jedino BIS-u, iz tih nekih naših pravničkih krugova, ali ovih 20 nešto godina što hodam, što djelujem. Danas bih jako voljela da je negdje Kruno sa mnom kad sam nakon iskustva bolesti osnovala moju udrugu. Evo danas smo imali skupštinu, mi smo sa skupštine došli
I uvijek kažem mojim djevojkama da imamo tu sreću da nam je danas Kruno s nama, on je uvijek s nama. On je nas podržao i propitivao. I to mi je ono što mi nedostaje ponekad, to konstruktivno Krunino propitivanje. Ne nezadovoljstvo, Kruno nikad nije bio nezadovoljan, ali ono zdravo propitivanje koje je čovjeka čuvao. Zaista sam imala sreće da sam s Krunom hodala. Mene to vrati negdje u 95. Moj, baš sam pričala danas djevojkama, prvi moj teren Pakraca gdje smo otišli zajedno i gdje se u stvari meni počeo otvarati jedna druga dimenzija svijeta. I tu dimenziju je meni fantastično raditi. Ja ne znam što ću u budućnosti raditi i voljela bih da se samo prebacim u moju udrugu i da radim eto sa opet sa nekom vrstom žrtava, a to su žrtve bolesti. Ali to što sam dobila od Krune, ne zato što je sad Krunina nagrada, i to što sam dobila kroz nagradu, što sam dobila kroz ovaj rad, to je nešto što čovjeku doista, što čovjeka čini bolje. I interesantno, kad sam bila u šok sobi, dakle nakon operacije, kako tamo beskrajno dugo vrijeme ne stoji, gledam sam se trenutku sjetila, čekaj, kako bi Kruno sad reagirao? Njemu bi ovo bilo prekrasno vrijeme. I jedan put ta dimenzija drugog vremena prestaje. Dakle, doista je inspirativan čovjek bio koji meni u ovom trenutku negdje nedostaje, ali ne ono što bih ja kao ateista, recimo nemam tu duhovnu crtu razvijenu kao ljudi koji su duhovni u onom smislu vjere. Negdje gdje osjećam da je tu, puno sam toga naučila i mogu se vratiti u tu neku dimenziju Krune, a opet bih silno voljela da je u nekom trenutku sa mnom i da mi danas pomogne propitati ovo što radim, da li dobro radim. Pa sad si me malo potakla da možda, pošto je stvarno ovako jedan uski krug, da malo evo, podijelimo te svoje osobne stvari, pa i potakla me s ovim spominjanjem zapravo religijskog i sekularnog. Pa ja mislim da moj hod prema uopće u to područje mirotvorstva je nekako obilježen prvo šokom koji sam doživjela kad sam vidjela što se to kod nas dešava, kako to nasilje nas sve obuzima. A drugi korak i neke moje unutarnje propitivanja oko toga je bio kad smo se Kruno i ja sreli. I ja mislim da je meni to jako sad zanimljivo da mi još uvijek zajedno hodamo zapravo. Da mi još uvijek zajedno hodamo. Mi smo se sreli, on je ateista, a ja sam vjernica. I mi smo, kad smo se te večeri, kad smo se profesor Lauc je organizirao nekakav sastanak, što mi preostali intelektualci u gradu možemo napraviti da zaustavimo rat, jer je napomeć je Osijek bio napadnut sa skoro svih strana. I tu smo se Kruno i sreli. I nekako bilo je ljekovito za nas. I od onda pa nadalje, mi nikad nismo argumentirali se oko toga, oko nekakvih uvjerenja mojih ili njegovih, nego upravo obrnuto. Svako je iz svog tražio nešto što nam je zajedničko, neko zajedničko tlo. Šta mi to možemo i kako možemo bolje razumjeti situaciju i sebe u toj situaciji i šta mi možemo odgovoriti. Ja mislim da zapravo i Centar za mir je tako funkcionirao. Mi smo radili zajedno i oni koji su vjernici i oni koji su ateisti. Mi nismo nikad te stvari razglabali, nego smo mi samo svako iz svoje pozicije je propitivao, a šta mi možemo napraviti za mir. I ove godine, ja mislim da je čak i ova naša nagrada ima tu dimenziju. Vi vidite da tu ima različitih svjetonazora koji su dobili nagradu kod nas. Različitih. Od, ne znam, sestre Vesne Zovkić, koja je baš časna sestra, pa do, evo, gledali smo Nikolu Biliškova, on je znanstvenik i ateista, jel? Stvarno imamo različito i nije uopće u pitanje što nas spaja. Zašto? Gdje mi nalazimo zajedničko tlo
i kako radimo zajedno prema miru. I ova knjiga koja je ove godine dobila, dvije knjige su ove godine dobile priznanje knjiga godine, jedna od njih od Zorana Grozdanova i Nebojše Zelića, Vjera u dijalog. Zoran Grozdanov je teolog, a Zelić je filozof, ja on predaje na Filozofskom fakultetu u Rijeci. I oni su radili dvije godine tribine, upravo dijalog religijskog i sekularnog. To su objavili te materijale, ali su oni prošli kroz te dvije godine proces. I kad je prvo izdanje bilo 2017, sad ovo je drugo izdanje, u prvom izdanju su u svom predgovoru napisali da oni misle da treba dati javnog prostora za argumentiranje religijskog i sekularnog. U drugom kažu ne, mi uopće u javnom prostoru ne argumentiramo, mi se samo pozivamo na identitete. I zapravo da ne trebamo ni argumentirati, nego trebamo zajedno raditi, surađivati na području izgradnje mira. Jer ti dolazio iz ovog svjetonazora ili iz ovog svjetonazora, to nam je sigurno zajedničko i to sigurno može biti zajedničko. I mislim da smo, ja sam sa Krunom imala takvo, ja sam se moja religioznost je rasla kroz njega. I obrnuto je, on je uvijek mene sa iskrenim zanimanjem pitao, a zašto ti to tako misliš, a otkud onda ja njim? Tako da ja mislim da zapravo taj dijalog, prvo unutarnji sami sa sobom, a onda dijalog među nama je logičan ako je ono što je rekao Nikola Biliškov, sve u svrhu zapravo traženja zajedničkog tla i izgradnje mira. I meni se čini da ta i naša nagrada ima taj neki duh koji smo mi započeli, sad sam bila malo preduga. Ja mislim da je upravo Centar za mir funkcionirao dobro i napredovao i mogao puno toga napraviti zato što nismo išli na te, što nije bilo nikakvih nesuglasica ili uopće argumentiranja nekakvog svjetonazora. Svi smo se dobro osjećali i svi smo zapravo radili iz svog osjećaja onako kako smo se najbolje našli u toj situaciji. A meni se čini da je ova naša nagrada zapravo u tom smjeru gradi prostor, otvara prostor. A u Hrvatskoj je danas dosta prostor ili zatvoren ili podijeljen. Ja bih se vama htio zahvaliti zapravo zbog ovog uvoda sa knjižarom i sa značenjem knjige i knjižara i čitanja i razmišljanja. I vraćam se na zadnjih nekoliko, bar mjeseci, ako ne i godina, gdje uopće razmišljanje nam fali jako puno. Kako se bavim mirovnom edukacijom u različitim oblicima, onda